Evo, da ne duljim previše, Stjepu smo već toliko puta najavili da svi već znate, poznate Stjepu i vjerujem da mnogi od vas vole njegove pjesme i da redovito ih slušate. Tako da baš zahvaljujemo Gospodinu da je on danas ovdje sa svojom ženom. Po prvi puta sa malim Matejom, skoro sam rekao neko drugo ime, dakle sa malim Matejom, možemo dati jedan veliki pljesak. Možeš? Jelena, ustani, evo i Mateja, evo da ih vidite. Još jedan lijepi pljesak za ovaj par, za ovo izmoljeno dijete. Pogledajte kako su krasni. Kako su krasni. Mate se već uči svjetlima pozornice, ali jako je važno da onda u svemu tome ostane prirodan i ponizan Gospodinu, ukorijenjen u njegove ljubavi. Evo Stjepo, da ne duljem, dobro došao. Lijepo je da se večeras ovdje. On je služio u subotu ovdje u Mariji Bistrici i na crkvi, na otvorenom je onda pjevao. Dakle, nešto na misi za vrijeme pričestina, poslije dok je bilo štovanje relikvija. A onda je jučer bio u Luki, pa je tamo lijepo pjevao pod misom, animirao i isto tako je svjedočio. I već kad su ovdje, mislim, zašto ne, da nas podsjeti. Oni su ovdje i rasli, tu je Gospodin radio preko Jelene, a onda preko, dakle, i telefona i video tih poziva. Zajedno se milost razlijevala, Gospodin je obnovio njihov brak, njihov odnos, a onda su tu kroz skoro dvije godine pjevali i slavili zajedno s nama, tako da su oni dio ove velike naše obitelji. Zato se jako radujemo da mogu biti ovdje i kako molimo da Gospodin njih nadahne i blagoslovi, da po njima obogati naša srca, tako mi molimo da se to prelijeva preko nas i iz nas, što je nama Gospodin dao, da se prelijeva na njih i da oni budu također ohrabreni i blagosloveni. Dobro došli. Evo. Hvala Isusi Marija, mene je dao mikrofon, mene čujete i ovako. Samo da vas pozdravim. Evo, pozdravljam sve one prijatelje koji su bili ovdje prije par godina. Kad smo mi bili, prepoznao sam neke ovdje i Bogu hvala da ima puno novih lica. U međuvremenu došlo je puno lijepih lica, punih Duha Svetoga. Ja obično molim Duha Svetoga, Duša Sveti dođi po moćnom zagovoru, ali ovdje već Duh Sveti boravi, nemam ga potrebe zvati kad je on već tu, nakon ovih pjesama gdje ste baš Boga proslavili. Neću sad pričati, idem nešto lagano otpjevat, nakon za uvod. Sjetim se jednog predavanja veličasnog kad je govorio da Sveto pismo nam je oporuka našega Oca Nebeskoga u Isusu Kristu. I kad uistinu, evo, kad čovjek naslijedi nešto, naslijedi zemlju, kuću, auto i otac ti umre i ti sad otvoriš tamo i otac ti tamo piše tebi sine se ostavljam ili kćeri, to je sve tvoje. Zar ne bi iz nostalgije i ljubavi htjeli upoznat tog svog oca. I onda ga upoznajemo kroz služenje u Svetom pismu, kroz slušanje i vršenje onoga što Isus uči. U biti življenje kao da Isus, ne kao da, nego Isus da živi u nama. Ali međutim, kad tu riječ čujemo i kad je želimo vršiti, onda nekad i one ljudske osobine Isusove želimo upoznat. Ja sam tako za vrijeme ove korone, to je ono ko prije nove ere, poslije nove ere, prije Krista, poslije korone, prije korone, za vrijeme korone sam dobio želju da naučim aramejski jezik. To je bio Isusov jezik kojim je on pričao sa apostolima i učio ih sve molitve na aramejskom, jeli, židovski je govorio, čuo sam negdje da je govorio grčki i tako, a Isus sve jezike govori, čak i hrvatski. To po predajama, ali ja to vjerujem da Isus i kajkavski govori. Razumije? I ovaj... Yes, yes. Ali ja sam želio naučiti taj njegov jezik. Htio sam se povezati još više sa Isusom. Bio sam u Svetoj zemlji s Jelenom. Tad nismo još imali Mateja. Imao sam želju, joj, ja tako želim upoznat gdje je Isus gazio, gdje je kročio. On danas gazi i kroči svugdje u Duhu Svetom. Ali tada, kad je gazio kao čovjek, kao u tijelu, tako sam želio upoznat ono Isusa, ono da se sprijateljim s Isusom, da ga još više doživim. I na taj ljudski, krhki način. I onda sam naučio na aramejskom, Oče naš. Jednog dana u koroni, nisam ja bio u koroni, Bog hvala, i sam rekao, Isuse, pogledao sam sliku milosrednog Isusa, i rekao sam, Isuse,
aj daj ti meni neku melodiju za tu, za lijepu molitvu Oče naš. I uzeo sam gitaru i upalio recording i kako je ele, krenula melodija, ja tako sviram. I pijam, abum, dvojš me ja, niti kada šeš mak. I molim ja tako. I završi cijela pjesma, izgasim stop i da čujem kako to zvuči. I gotovo, pjesma je spremna, Matej nije dobio keks. Pjesma spremna i takva pjesma kako je u tom trenutku nastala, to je biti zapravo ta pjesma koju imam na CD-u, broju, pjesma broj 1. I sad ću je otpjevat. To će naš narod na arapskom jeziku i otpjevat ću još koji psalam da se malo uđe u molitvu. Moje pjesme nisu ovako vatrene, one frcaju iskre, u mene ovako malo se lagano dimi, ono, ali dopire. E, tako je, tako kaže veličasni, pjesme obožavanja, pjesme slavljenja i pjesme obožavanja. A ovdje ćemo se samo malo zakadit. Tako je, idemo, aleluja. Znači, Oče naš na aramejskom.
sreća Božja, svaki aplauz večeras ide direktno Isusu. Znači sve što plješite, plješimo jer slavimo njega. Slavimo jer on je stvorio naše uši, njegov otac, naš otac, nebeski uši i glas. I sve njegovo i njemu na slavu, čast, koji živi, kralje, u vijeke, vijekova. Amen. Sad, zašto je dugo ovako bio će naš? Zato što sam govorio i jer tvoje kraljevstvo, slava i moć u vijekove. Možemo svi zajedno kako reći večeras. Jer tvoje kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Još jednom. Jer tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Amen. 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 Sljedeća pjesma, sve su pjesme psalmi manje više, sad ću otpjevati psalam 23. Nekako razmišljam se, David je bio običan čovjek. Nije ništa bio, dapače mi imamo danas više alata nego David. Jer imamo Isusa. Ali taj njegov osjećaj duše, čežnja za Bogom, već ga zamišljam negdje na nekog koje polja, čuva ovce. Uopće se ne nada, on je teži za kraljevstvom da on postane neki kralj. On u srcu kraljuje za Gospodu i pjeva. Na riba, zamislite, kralje David. Prije nego što mu je prorok došao i pomazao i on pjeva ovako. Gospodin je pastir moj, ni u čem ne oskudjeva na poljana zeleni, on mi daje od mora na vrutke me tiha ne vodi i krijepi sama, pravi me upravlja radi imena svojega, pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom, tvoj štab i palica utjeha su meni.
Bogu. Međutim, dođu u kušnje, padaju. Kao što su i David došli. David se tad nije nadao da će jednog dana preraditi tu navodnju pred gospodina, spavat se pred žebom, ubiti njezinog muža po nalogu i poslije se grdno pokajati pred gospodina. I taj trenutak i mi doživimo u životu. To je trenutak kad, kao i sveti Petar kad je rekao Isusu tri puta, kad je za njega, a prije toga je rekao da ga nikad neće. Tako i mi. Ispovedimo se i nikad ja ću i opet isti grijeh. Onda opet isti grijeh. I gospodin radi. I onda se mi kajemo. Bože moj, vapijem da ju noću naričem, neka dopre moja molitva do tebe primi uho Gospode. Vapaj mome,
kratko prije svjedočanstva, jer ipak smo, jer ipak... I što nam Isus, ti drige šta? A onda nam dođe gospodin Isus, mi smo se pokajali, rekli smo mu, priznali smo mu šta je u nama. Rekli smo mu kao Petar, a nismo uopće nabrali, nego rekli smo Isuse, ti sve znaš. A onda nam Duh Sveti kaže, što si mi dušo klonula, i što jecaš u meni, ustaj se u Isusa, jer opet ću ga slaviti. Ti si moj Bog, ti si moj kraj, dotakni me, Isuse. Dotakni me, Isuse, Isuse. Što si mi dušo klonula, i što jecaš u meni, Isuse.
kraja dotakni me, Isuse. Isuse. Kad se digne Isuse.
se da bude tvoj. Štite moj.
Kako je lijepo pjevati Gospodinu. Ali da bi pjevao Gospodinu, čovjek mora doživjeti ljubav, mora probuditi u svom srcu istinsku vjeru. Znači, ne samo, eto, ja idem naučit, idem pročitat ću pismo, sad sam ja sve saznao, sve znam, znam gdje koje čitanje, ali ako se Gospodin ne rodi u srcu, za ludu. Svi mi imamo neku svoju vrijednost. Svi kad se rodimo, život mjerimo po nekim svojim događajima iz života. Da li su to neke naše tragedije, neke naše rane. Ja osobno, kad budem nešto sad pričao o Gospodinu, o onome što je on napravio u mom životu, pričam iz svog iskustva. Znači, to je potpuno nešto možda slično što vi imate, proživljavate, ali možda, evo, moje svjedočanstvo vas malo ohrabri. Kao što su učenici jedni druge ohrabrivali kad su slali poslanice kad je slao Pavao. Tako, nekako je lijepo kad smo zajedno. Jer kršćanstvo je vjera zajedništa. To nije vjera za jednu osobu. To je za svih. Svi moramo biti zajedno. I to svjedočanstvo onda se ulijeva u Gospodina Isusa. Ja sam vam 80. rođen u Dubrovniku i imao sam neke svoje rane iz djetinjstva. Jedna od najvećih rana je bila taj nedostatak jednog roditelja kad je moj tata 88. godine poginuo u prometnoj nesreći. Za mene je tada to kao djetetu još nije bilo jasno što se događa, gdje je tata, zašto ga nema, hoće li se on vratiti. Ja tada kao djete još nisam, živio sam u obitelju koja nije baš bila ono revno vjernička, ona je bila tradicionalno, prolazila se u crkvu, išlo se na mise nekad, ali nije se živjelo baš pobožno. I normalno, ja sam u takvim uvjetima živio, ali sam nekako milošću Božjom vođen. I onda sam kroz život gradio nekakav svoje neku vrijednost. Moja vrijednost je bila, ja sam bez tate, ranjen sam, to je moja vrijednost. Dobivaš batine u školi, svi te tuku, nemate ko braniti, drugi imaju tatu, ja nemam, to je moja vrijednost. I onda od one velike osjećaja, velikog osjećaja manje vrijednosti, čovjek pronađe neku svoju vrijednost u kojem on može nadoknaditi, nadomjestiti to, tu je taj njegov gubitak, tu svoju ranu koju nosimo u životu. Jedna od mojih nadomjestaka u svom životu je bilo pjevanje. Ja sam spoznao, ja sam bio mali radio kad sam bio mali, sad sam malo veći radio, rekli bi onaj subwoofer veliki. I gradio sam svoje imidž, svoje poznanje, svoje biće sam gradio kroz pjevanje. I onda sam se htio stvariti kroz pjevanje. Osjetio sam da mi Bog dao neki veliki glas, tad nisam znao da je Bog dao, mislio sam da mi ga dalo mama i tata. I živio sam kako svi živi mladi koji žive bez Boga, sve sam prošao u životu i tako dalje, nema gdje nisam bio, luda vožnja, sve živo, nema što, sve što mladi vole. Mama na poslu, ja izvani, doma. I ludovanje i tako dalje. Došla je krizma i onda znate kako obično bude krizma i Bože, to je crkvo, kad me vidiš, vidiš. Kad me vidiš na vjenčanju, to je to. I tako je bilo. Ono, nakon krizme više nisam u crkvu išao. Čak sam dolazio u molitvene zajednice neke, bio sam član molitvenih zajednica, išao na susrete, dizao ruke, pjevao, slavio. Ali moje se srce nije rodilo za Gospodina. Ja sam tada išao, nisam ja išao da gledam gdje je Isus, nego gdje su ženske dobre. Pa sam išao, žena izlišna je. Znao da sve. I naravno, i čovjek ide sa nekim drugim pobudama, ide onda da se dobro zabavi, aj tamo će se diza ruke, tamo će se pjeva, tamo će se slaviti, znaš ono, sve nešto neko zabava, aj pa ćemo poslije popi nešto i tako dalje. Međutim, to je bio jedan kratki, jedan moj ulaz u nekako pjevanje, slavljenje, ja sam onda izašao i otišao nekim svojim putovima. Još se nije u srcu mome rodio Bog. I onda me Gospodin pustio. Tad sam počeo biti u predstavama u kazalištu, u Dubrovniku sam postao poznat, svi su mi se počeli javljati, o, tenore, kome stavi, i tako dalje. I mene to imponiralo, naravno, ja sam sad ostio, ej, pa ja mogu biti poznat, ja mene sad ljudi cijene, poštuju, ja više nisam onaj slabi, mali Stjepo koji je ostao bez roditelja, kojeg su tukli, koji je ranjen, koji je uvijek imao izliku, pa ja imam tatu, uvijek bi ja to, znaš, nekako na svoju tugu, uvijek bi se kupao u svojoj tuzi. I to bi bilo lijepo. I onda, naravno, Gospodin u tom periodu moga sazrijevanja dade mi da upoznam jednu predivnu osobu, moju ženu, tada djevojku u Dubrovniku, koja isto vidjela da lijepo pjevam, ali i onda smo se malo tako združili, prijateljili. Ja sam odmah znao, ovo će biti sigurno moja žena. Mi smo se nakon 6 mjeseci zaručio sa nje i onda sam je za 6 mjeseci smo se vjenčali.
i krenuli u brak, sakrament braka, vjenčali se. Međutim, oba dvoje tada nismo znali šta je brak. Mi smo mislili da je brak ono, kad se iziđe iz crkve, onako bace one bombone i one sve živo. I kad se napiješ, dobro, kad pozoveš sve živo na vjenčanje i tako dalje. I kad ono ti svira violina neka tamo. I to sam ja mislio da je to vjenčanje. I ušli smo tako sa leptirima, mi smo stvarno bili zaljubljeni. Baš sam danas rekao, ali neki dan sam rekao svojoj ženi, ma znaš što, da smo se mi razveli kad smo se trebali razvesti, ja mi ne bi dobili crkveni razvod, jer ja ne bi mogao lagati. Ja ne bi mogao reći da ja sam ušao u brak bez, da nisam te volio. Ja to ne bi mogao lagati, stvarno sam te volio na jedan zemaljski, ljudski način. Tako da tu ne bi bilo opravdanja da sam bio prisiljen na brak. I došli smo da poslije u tu fazu. Vrijeme je teklo, krenuli smo zajedno živjeti u Zagrebu. Ja sam mislio da će se sad u moji snovi ispuniti u mojoj ženi. Kad dođe moja žena u moj brak, ona je mene podržavala, ona je mi rekla, ti trebaš stvarno ići u Zagreb, ja ću ti pomoć. Pa ja krenuo sa njom, pa onda kazalište, komedija, pa vamo, pa tamo, pa pjevanje na festivalima, nagrade, televizija, svugdje ona sa mnom. Ona meni menadžerica, svi smo pitali, je li ti žena menadžerica? I tako, stvarno mi je htjela pomoć. I žrtvovala sebe i svoj život i karijeru, ona je zapustila sebe, dala se meni. I ja sam mislio, sad će se ona meni posvetiti. Došlo je do trenutka kad je počelo bi malo već dosadno, znaš, moja karijera ne ide baš nekom velikom uzlaznom putanjem, više onako nekako ovako blagi uspon. I već je počelo biti malo napeto. I ja sam nekako, dok sam bio u Zagrebu, tu sam upoznao jednog vrhunskog profesora opere, Stojana Stojanova Gančeva, Bože blagoslovi ga, pokojnoga, koji je rekao, on je živio dugo godina u Beogradu, rekao, bre, ti ćeš, ti moraš pevati operu, ti si čisti tenor. I ja se pripremao za operu, stijepu operu, nakon pomorske škole, navegavanja, sad ću ja u operu. Da se ostvari onaj moj san, da postanem svjetski poznat pjevač. I ja lijepo krenem s njime učit i stvarno glas se razvije, ono, baš imao sam snagu, mogu sam pjeva operinarije, poznate i tako, i on je mene pripremao, htio da pjevam u HNK, ma kakav HNK Zagreb, to je, idem ja u London, kakav su Zagreb, to je Serendra, idem ja tamo gdje su svjetska klasa, daš, iako su u Zagrebu, trebaš poslije, kad mi je došla zrelost i to vidio da u Zagrebu ima puno boljih od mene. I onda ja dođem u London i tamo dobijem jednu na audiciji opera Toska, dobijem glavnu ulogu u operi Toska, glumim Marija Cavaradossija, dobijem glazbenu, britansku glazbenu stipendiju, što se ne može, ja ne znam kome se to tako lako dogodi. Ja dođem u London sa svojom ženom i gledam onu Royal Opera, Kraljevsku operu i kažem, Bože moj, da mi je ovdje jednom zapjevat. Mjesec dana iza toga ja pjevam tu. Tako da je nevjerojatno kako mene gospodin poslao i to preko neke osobe, čula me treća osoba, četvrta, ali gospodin me je dopuštao da upoznam najveću klijentelu u Londonu, da sjedim za stolom kao sa velečasnim Draženom kad ručamo, da sjedim sa najbogatijim čovjekim ljudima na svijetu. Znači ono, jedan ono, Indijac, to je ono, milijarde ima, vlasnik onoga, svega. Ja sjedim s njime, a on meni, nikad neće zaboraviti, bili smo na nekom noćnom partiju, to oni su mene pozvali, oni su bili moji mecene, plaćali smo, i onda su oni meni zazvali da otpjevam neku pjesmu. I to, zamislite, u zatvorenoj staroj evangelističkoj crkvi koja je postala nightclub. Ja sam tu pjevao, znači došao sam ono stvarno do rogača. I ja pjevam tu, gdje nekad bio Isusov oltar, ja tu pjevam svjetovne pjesme. I divi se meni ovi svi ovi milijarderi. I onda su oni meni govorili, mi ćemo od tebe napraviti svjetskog pjevača. I mene podnijelo, ono stvarno. I međutim, s jedne strane ide meni karijera raste, s druge strane raspada se brak. Žena i ja, u početcima, kad je ona stala živi u Zagrebu, mi smo planirali kao ono, eto, ti ćeš biti malo tu, ja ću tamo, pa ćemo mi tako na duge ono, relacije. Međutim, prije mjesec dana ono, čujemo se svako malo, drugi mjesec dana već počnemo poruke, treći mjesec dana, dvije poruke sedmično, još jedan mjesec, jedna poruka sedmično, onda još jedan mjesec, ono, jedna poruka mjesečno, i onda tamo šesti mjesec nema glasa, ni traga, ni glasa. Stijepo šeta u Londonu bez vere, žena u Zagrebu, ona ima svoje društvo, svoje prijatelje, ja imam svoje društvo, svoje prijatelje, pa ću isti oženjen. Jesam, ba, šta će, kakva ti to žena, ti trebaš bolju ženu. I otišlo čovječe, do ruba pakla. I pusti mene, gospodin, pusti. Ali meni u mom srcu nešto boli, ja jednostavno znam da sam je volio, ali i ne mogu se pomiriti s time da gubim brak, a ovdje mi karijera ide. Ja odlučim, ne odlučim ja, nego odluči gospodin.
Fra Ivo Pavić je imao duhovnu obnovu u Londonu, tad još nisam bio otvoren gospodinu. Fra Ljubomir Šimunović, voditelj Hrvatske katoličke misije u Londonu, me sreo na jednom eventu i rekao da ja dođem u crkvu da malo napravim koncert jedan. Da dođem našim Hrvatima zapijati. Ja pristane, meni ego ovliki, ja kažem može. I dođem ja u crkvu, napravim koncert i onda mene Fra Ljubo pozove da ja tu malo pomognem tom zboru, bendu koji dođe, pa kad imaš slobodno vremena, malo dođi, zasviraj nam. Ok, pomogu ja njima malo, dignu malo zbor na noge. I onda je Fra Ivo Pavić imao duhovnu obnovu i neće nikad zaboraviti kad ga sretne, moram ga... Pitao me, šta ćeš u Londonu, nema ovdje Boga. A ja Boga našao u Londonu baš. I ide moja karijera, ide onako baš dobro. Ona ide uzvodno, ona ide nizvodno, ja uzvodno. Gušim se, topim se. I Fra Ljubo nakon nekog vremena kaže, mogu ti u nas doći u misiju lijepo, pa žive, tu ti je bolje, povoljnije, lakše ti je, tu su naši ljudi, ajde može, meni, to mi je dogovaralo. Jer nekako, ja volim ono biti sa u krugu naših ljudi, onda sam došao u misiju i živio u misiji. Jednom prilikom kaže meni Fra Ljubo, jesi ti gdje ti je žena? Pa doma, pa kako to vi mislite? Pa kakav to, gdje ti je prsten, kako to? Ma nije mi, ne znam, bojim se, teško. Kaže Fra Ljubo, znaš što, promatam ja tebe. Dobar si ti čovjek, ali fali tebi Isus da bi bio pravi, da bi bio dobar. Nisam tad znao što to znači. I Fra Ljubo mene pusti, pa me malo stisne. I kaže, ajde dođi vamo, evo ti jedna knjiga. Da on meni, Derek Prince, voli ga velečasni, Boži lijek protiv odbačenosti. Pa onda ima knjiga Kako liječiti ranjenu dušu, to je ona druga knjiga jedna. Pa onda treća knjiga mi je bila, koju sam pročitao, je bila Muževi i očevi, isto Derek Prince. Ono, otac kralj, prorok, svećenik obitelji. Ja čitam to, znam Fra Ljubo gdje treba počne graditi. I pomalu daje psalme, čitam ja psalme. Pa onda me je zvao na časoslov, kakav sad časoslov. Ja se vraćam na večer iz noćnog života, vidio on moju sjenu, o njemu tamo gori lampa, ona nasred Vinkovac. I ulazim ja u misiju, a on, ajde mali, dođi vamo, idemo, povečer je, večernji časoslov, daš, ja sad čistam s njime, a meni muka, ne znam čitat ono kr, što znači, ne znam, ono, totalno zbunjen, krivo čitam sve, ali imao on strpljenja prema meni. Jedan mi je jednom trenutku rekao, ajde ti lijepo napravi životnu ispovijed. To bi ti bilo dobro. Kakva životna ispovijed? Pa to ti je ono od A do Ž da sve rečeš čega se sjećaš. Ja onako tvrdoglav, a s njime se već prijateljio, idem s njime na kafe, kako ću ja sa njemu reći šta sam radio, to grozote, ono, to čovjek ne može, to ko da si je tvorio kontejner. I ja njemu, kako ću on sad, on me prihvatio kao najboljeg prijatelja, sad njemu to, ajde, ali Bogu hvala, gospodin iskoristite taj moj, kad ja kažem onaj inat, ono, baš ja sam rekao, sad idem, pa tamo ga izgubio, ne bude mu više prijatelj. Ja uzeo A4, jedan, drugi, tri, treću stranicu, sve čega sam se god sjetio, ja odlučio, idem ja, pa šta bude. I počeo ja pisat sve, ono, čega se god sjećam, ono, ukro, šta znaš, žlake. Znači, ono, od najmanjeg do najgoreg. I pišem i došao ja na ispovjed, ispovjedim se lijepo, čovjek se prezno i kaže, ajde sad lijepo gore, nemoj ništa radi, Bogu zahvali, idi spavat. I pošao ja u sobu i to je bio prvi trenutak u mom životu. Pored svega što sam ja doživio, bio i na svetoj misiji. Čitao, nekad sam znao otvoriti svetopismo, ali više onako nekakva tinejdžerska radoznalost i to. Na duhovnim obnovama, molitvenim zajednicama, nema gdje nisam bio. Ali dok ja nisam rekao osobno, Isuse, plaćući sam govorio, Isuse, ako ti postojiš, a ja sad vjerujem da ti postojiš, uđi u moj život, promijeni ga, spasi me, ja ti predajem sebe, predajem ti svoj život, predajem ti svoju povijest, predajem ti svoj brak, svoju ženu, svoju karijeru, sve uzmi gospodine, od večeras je sve tvoje. I ujutro se probudim kao da je pao jedan vagon s mojih leđa. Ja se više nisam uopće osjećao umoran. U jednom trenutku ide ja zazvao Fra Ljuba, šta će sad? A neću ga zazvati, šta je on vidio, čuo, šta je sve pročitao kad dolazi poruka. Gdje je moj grešnik? Ajmo na kavu. Baš ovim recima. Siđem ja dole, ono, zagrlim ga, postali najbolji prijatelji. Kako si spavao? Dobro, velečasni. Fra Ljubo, srce mi je puno, kaže, sad se moli za svoju ženu. I počnem se ja moliti za svoju ženu.
idem tako, vježbam glas, pjevanje, nastupi ovo ono, ali ja se počnem moliti. Svaki dan na svetu misu. Ja ujutro, on je vodio tamo Little Way, ima jedna druga Little Way se zove, i on bi tamo uvijek vodio misu svetu, svaki dan, u podne. I onda on bi mene zvao da na moja gitara i misu malo pjevam. S njime na misu svaki dan pričest. Svaki, svaku 7 dana ispovjed. Počeo ja živjeti ko, ono, asketa. I ja se počnem moliti. I gutam, čitam, ja sam vam, jednostavno, u tom trenutku, to večer, ja sam tu doživio obraćenje. Za mene obraćenje bilo otvorenje mog srca. Ja sam otvorio vrata, kao što rekao Papa, otvorite vrata Kristu. Ja sam u tom trenutku povjerovao, ja sam, meni se jednostavno dogodila milost, da sam jednostavno povjerovao. Ja sam se počeo moliti za ženu i jedan dan ja njoj šaljem, idem s njom stupiti u kontakt i šaljem ja njoj, zove mi poruka. Kad ona meni, nisam ja ni počeo govoriti, kaže ona meni, joj, moram ti nešto ispričati, ono, cijela ushićena, ja gledam što će on priča, moram ti nešto ispričati, moram ti reći što sam doživjela, show, bila sam s jednom prijateljicom u Mariji Bistrici, na svijetoj misi, bio je jedan svećenik, ja to u životu nisam čula, on je propovjedao, on je rekao sve što je u mome srcu, ja sam ti druga osoba, ja ti više ne pušim, ja ti nešto na glasnu glazbu, ja sam ti totalno, ono, cijela sam ti, ja kažem, a vidi, pa ja sam u Londonu, ja se molim, ja ti idem svaki dan na misu, ono, ma nemoj me, ono, počeli mi priča o Bogu, po Isusu, Isus je živ, pa Isus je živ, pa kako mi to nismo prije znali, pa kako to mi nismo znali. Zaboravili mi na svađu, zaboravili mi da se mi ne komuniciramo, zaboravili mi da smo mi muž i žena, totalno mi nekom filmu kada smo se nadrogirali. Bilo sve super, ja kažem u jednom trenutku, i kažem ja njoj, i tako onda bi na večer se čuli, ja dođem i bilo je ono 6-7 na večer, ona kad dođe s posla, ona je ovdje više bila nego doma. Pa ima probu, jednu drugu probu, treću, pa kaže da je više na putu Marija Bistrica nego ono, kuhinja i spavača se ovo. I onda kaže onaj, na večer bi se našli, onda otvori ovdje, što kaže ovdje, vidi ovo. Pa je, jel si ti to tako doživjela? Jesam, pa kako mi to nismo prije doživjeli? Znaš, ono, počeli mi priča o Isusu. I što smo mi više o Isusu pričali, što je Isus bio bliže u nama i mi bliže Isusu, kao trokut, kao za ovako jedan trokut, mi ovako, bliže jedno drugom. Bliže Isusu, bliže jedno drugom. Ja kažem u jednom trenutku, ja se vraćam doma, vrati se, ja skupio sve stvari, to je bilo ono 3 kombija stvari, nema što nisam ponio, mašinu za robu, ono, mašina za šivanje, nema što nisam ponio u Londonu, sve živo, ono, 5 četkica za zube. I ovoga, i dođem sa kombijima na stvari u Zagreb, u stani i donesem sve, to je bio, točno se sjećam, to je bio prvi 12. ili krajem 11. mjeseca 2014. godine. I ja dođem na vrata i kleknem i kažem joj, ljubav je moja, prvi put u životu, ja sam uvijek govorio, ti si kriva, dok tebe se ovako, zbog tebe, ona meni, ti si kriv, ti, ja prvi put kažem, ljubav moja, oprosti mi, ja sam bio nikakav muž, katastrofa, čudo je da ste živa. A ona meni, ljubavi moja, oprostim, ja sam bila nikakva žena, i zagrli ona mene, zagrlim ja nju i počnemo plakat. Toliko mala djeca, to nikad neću zaboraviti taj prvi povratak. Ta soba, taj trenutak kad smo kleknuli i doslovno se ponovno zaručili u Isusu Kristu. Aleluja! I sad počeli mi, dolazi na mene, sad me ona hoće upoznati, sve časnim. Ja dolazim na Mariju Bistricu, još gore je bilo onako, još gore je bilo, nismo, znam da ga je gore bila misa ili nešto, znam da smo gore, nisam, ono, nismo odmah ovdje, duhovno mnogo bila. I došao ja, dođi da te poznam, onda smo se poznali, a ti si taj. A ja odmah htio, ako vam treba pjevača ovdje. I onda su me pozvali, naravno, onda sam ja došao ovdje i svirao skoro dvije godine konstantno i na probe i ovdje poznao najdraže braće i sestre. Ja sam baš rekao Jeleni, to kažemo često, kad ovdje dođemo kao da smo doma došli. Znači ovdje nam je u Mariji Bistrici doma. Znači ovdje je baš ono temelj naše vjere. Mi smo kad smo se obratili, znači pojedinačno, mi smo se ovdje zajedno gradili u zajednici sa vama, dobri pastir, slavili gospodina. I onda nas je gospodin pozvao jednostavno da idemo za Dubrovnik. Ali na koji to način bilo? Moram vam to ispričati. U Zagrebu, u stanu, mi živimo, idemo na svetu misu, Stenjevac, gospa Stenjevačka, vraćamo se, kao neka baterija, neka soba, nešto, mrak, ono, gledam, unutra šta je? Ja otvaram vrata, kao unutra sve porazbacano.
sve porazmacano, pokradeni prsteni, lova, sve dignuto, ali prozor otvoren širo, lopo ušao pokro. A sve slike unutra, Isus Gospa, sve ono, zovemo policiju, ali mi smo se domovili, hoćemo ići u Dubrovnik, ali kako nas je taj lopov, ja sigurno danas možda i svećani koliko smo molili za njega, kako nas je on u biti poslao za Dubrovnik. Dolazi policija, mi ono, ja totalno, čudan si, znaš, nije ti jasno, znaš, kako se nama vjernicima događa taj, ono, bolest, lopovluk, da kako mi nama, zašto mi dobijemo po glavi, mi se stalno molimo. Zna gospodin da ga volimo i dobio, i dođe lopov, pokrade nas. I ja dolazim lopov ovome policajcu. Pa kako on nije vidio Isusa, nije vidio Gospu, kako nije vidio tamo križ, kako ga nije savjest pekla da ukrade nešto. A caj ovako uzima i vadi, otvara onaj čajnik, onaj, ne čajnik, nego onaj džep. Ovako vadi malo Sveto pismo, Novi Zavjet, kaže, vas Bog čuva, ne brinite se. Ja ostao paf, ne, ja sam neo katekumen, ovo kaže, meni je to posao, a ovo mi je samo dodatno kao policija. Ispusti, znači, meni je to bilo... Jelena, živi svijelo. I kaže, i to nam je bio znak, gospodin nas hoće u Dubrovnik. Jer što je bilo? Mi smo onda počeli, malo smo se bojali, duh straha, nismo se dovoljno molili protiv duha straha, i onda je bilo, znaš, ono, možda da stavimo rešetke. Ne, ne, može on te rešetke otvoriti. A što da stavimo pitbula? Ba ne, on baci hranu, pitbulu, uđe u stan. A što da stavimo kameru? Ma ništa, zalipiš ovako i uđe u stan. A on mi za Dubrovnik. I pošli mi za Dubrovnik. Došli mi u Dubrovnik, šta ćemo mi dole? Nemamo niđe ništa. Nismo godinama dole. Nemamo, ne znamo nikoga. Sad, od dene svjetske silne karijere i onih silnih želja za uspjehom, sad se vratili mi u rodni kraj. Ti nikog ne znaš, kako ćeš dobiti posao? Dole, gdje koji ćeš? Zajednicu nema više dobrog pastira, kako ćemo dole? To već se teško je bilo ono, prvih par mjeseci. Nemaš, jednostavno nema ovoga. Ovakve zajednice dole nema. Ima Efata, Bogu hvala. I mi smo gledali kud nas gospodin zove, kud nas traži, i onda smo poznali jedne drage karmeličane i onda smo tamo molili, bili smo u šutni 3 dana, žena i ja, kud da nas gospodin vodi. Ja pitam gospodina u molitvi, Isuse, pokaži mi put, molim te. A meni dođe ovako odgovor, ja sam tvoj put. Jesi mi puno odgovorio. I sad ono gledam što sam shvatio, pa samo u tjelovi evanđelje koje čitaš u svoj život i to ti je put. Nema posebnoga puta. Isus je put. Ja kažem, evo, dobro, ja sam dobio na srcu da sada sa gitarom idem po domovima da pjevam starima, nemoćnima, da idem na odljev palijativne odljev opće bolnice, da sviram umirućima. Dobio sam jedan puticaj, znaš kako, kovako me gurnulo, baš sila Duha Svetoga. Ja dođem u bolnicu, bilo je mi čudno, ma kako ću ja, što ću s gitarom gore, razumiješ? Koliko sam ja gore psalama otpjevao, koliko sam ja gore ljudi otpratio u nebo, koliko i od ono ateista, svih vjera, ja sam, gdje god sam mogu, negdje nisam mogu odmah pjevati, Isuse, volim te, negdje sam ušao sa o sole mio, ili Santa Lucia, ono, sole mare, luči ga, što ovaj sad poludio, ja umirem ovdje, a on meni pjeva Santu Luciju. I malo pomalo, i onda znaš kako ide, o sole mio, to nas orijento, i onda ide Krist na žalu. I bio je jedan dragi roko Boga, pa ga oslovio, a ja ti ne vjerujem u to, meni ti to, ja ti tu ima jedan kapelan, dođe meni, ja ga čeram vaka, nemoj meni crkve Boga, nemoj to ti ja, amo mi, pjevam ja stavove neke, impresioniram njega glasom, pa kod tebe poslao je, zašto ti dolaziš ovdje? Kaže, ma ne Isus poslao ovdje. Pa kako Isus te poslao? Pa Isus me poslao. A ja volim takvog Isusa, kažem. Kako se ti zoveš, kaže u mene. A 10 puta ga susrećem. Kaže, ja Stjepo. A on počne plakat ko malo dijete. A čovjek ono, 95 godina, znači ono, nema nikog više svog. Mislim da se čak nije ženio. I kaže u meni, kaže, zašto plaćeš, kaže? Trese se čovjek ono, na izmaku snaga, kaže, moj pokojni otac se zvao Stjepo. Ja sam, otpratio me na brod, 1900, ne znam nijako je, 20 neke, ga je otpratio na brod i nikada više nisam vidio. Kaže, ja ljubo, jesi vidio da me Isus poslao? Jesi vidio da me Isus poslao, daš? Kaže, aj ti, hoćeš ti iz ljubavi prema meni, prema svom prijatelju, jer ja sam njemu jedini prijatelj, njega više niko ne posjećuje osim doktori i sestri. A ćeš se ti ispovjediti. Pričestiti i lijepo primiš bolesničko pomazanje. Hoću. Ja zovem ovoga kapelana, kaže, ja, Don Jerko,
taj ta soba, taj taj, hoće da se, ma neće čovjek, gore mjesec i po dana umire, neće, neće, ajde samo uđi, sutra ujutro meni donjerku, aleluja, veliki izlog, prek sutra čovjek umre, rok otišao. I tu mi je Gospodin pokazao kako je život prolazan, kako je život prolazan. Kad god, ljudi moji, kad god imate neku ranu, tegobu, sjetite se, naravno, Isus nas liječi. Kad god osjetite, ma ja ne mogu to, ja ne mogu više izdržati svoga muža, svoju ženu, ona meni brontula non stop mi lupa po glavi, ja ću se odmah razvest. Ma izdrži, isplati se žrtvovat, isplati se, nećeš naći bolju, nema bolje, ta koju sad imaš je najbolja, jer ti Bog daje. Jer Bog želi da te promijeni po njoj i ti nju po sebi. Ali jedini je način da primiš Krista, da primiš Isusa, da živiš s Isusom, i ona i on zajedno u Isusu će svoje karaktere izliječiti i postaće kao jedno tijelo, zapravo jedno tijelo. I to je ono što nas Gospodin uči, da je prolazan ovaj život i da se ne isplati čekat. Loš partner, pod navodnike, nema loše partner. Je nama prilika da Bog nama poradi. Kad bi bili svi jedni dobri jedni drugima, to ne bi valjalo. Pa ima izreka, kaže, u crkvu dolazi pola onih svetih i pola onih koji će ih posvetiti. Ima ta izreka. Onda dalje, Gospodin po domovima. Jedan, drugi, treći, četvrti dom. Vidio sam što je život prolazan. Vidio sam slavne pjevače, glumce, kojim su pisale naslovnice, sami su umirali u bolnici. Nitko ih nije posjećivo, možda jedna, dvije osobe. Nestala je i slava i čast tim ljudima. Jer je život prolazan. Kao cvjetak na njivi cvate. Dođe vjetar i više ga ne pamti ni mjesto njegovo. I to me uvijek vodi kad imam problem. Dan danas kad Jelena i ja imamo problem. Jer mi nismo sveti, mi želimo biti sveti. Ali što želiš više biti svet, više imaš kušnji. Mi se uvijek sjetimo, život je prolazan, ne isplati se odustat. Idemo naprijed, idemo borba, molitva. Ajmo, nećemo se sva, ajmo se moliti. Znamo odakle dolazi taj duh. To je zloduh. Duh hoće da se razvedemo. On ne želi zajedništvo. I onda, kao žena i muž, smo živjeli u Dubrovniku i sretno smo živjeli, slavili Gospodina. Međutim, bila nam je bol u srcu jer nemamo dijete. Sad imamo, Bogu hvala. Nemamo dijete. To je velika bol. Zove nas biskup da postanemo članovi vijeća za život i obitelj. Pa kakvi smo mi članovi za život i obitelj, nemamo djece. Aj mi jedini tamo ko krnjatici. Ono, došli mi, eto članovi, tamo obiteljske škole, svi s djecom, po petero djece, a jedna i ja, ko dva panja odsječena. Dolazimo i onda, ali sva djeca na nas, vide djeca da mi želimo imati djece, pa sva djeca se lijepe na nas, znaš, ta se želja vidi, daš, odmah djete to uskuži. I molili smo ovdje često za dijete, i molili smo. Međutim, Gospodin imao plan, on je rekao, čekajte, ja ću vam sad posvjedočiti jednom prilikom kad sam ovdje dolazio, onda sam, moram priznati, tad sam još bio možda više karizmatski okrenut, pa sam molio i tad sam dobio viziju i znao sam, Gospodin mi je stavio u srcu, jednu noć kad sam molio, strpite se. Samo sam dobio riječ, strpite se. I on sam rekao, Jelena, strpite se, ne znam što to znači, 2014. I ono, 15, 16, 17, 18, 19, 20, a nema djete. Bolje prošao nego Abraham. Ja sam bolje nego Abraham prošao. I jednog dana dođe meni moj brat, jedan dragi dole, brat Dražen Marija Vargašević, Karmeličanin, kaže meni, brate, dobio sam na srcu da idemo za Međugorje hodočastiti, pa idemo za molje Gospu, da ti ona izmoli. Isus želi, ali nek ti ona još izmoli. Nek ti ona kao učenicima, vina nemaju, dijete nemaju. Ja sam stvarno išao s tom vjerom. Tada nisam imao nekakav odnos sa majkom, nisam znao. Imao sam uvijek ošćaj, sad kad počnem, znaš ono, na neki način štovat, ne obožavati, nego štovat Gospu. Da će mi Gospa oteti Isusa, neće mi Gospa oteti Isusa. Gospa će me baš onako, još više nekako približe Isusu, na neki način, ono kao Svetog Ivana, kao nekako, eto sad smo mi tu obitelj, zajednička. Ja hođem u Međugorje pješke, idemo nas par muških, idemo mi gore, svaki ima neku svoju nakanu i dođem ja u Međugorje i na Podbrdo, ja majci iskreno, majko, izmoli nam potomstvo, vina nemaju, dijete nemaju. Ja sam tu izmolio i na povratku iz Međugorja, kaže meni Jelena,
ti si taj dan blistao, cijeli si svjetlio. Kaže, kako nećeš svjetliti, blistati, čovječe, izmolili smo toliko molitvi, dva dana samo moliš, hodaš i moliš, znaš, ne jedeš ništa i moliš, kako nećeš svjetliti. I tu noć usnem san i vidim dijete sjedi, muško dijete sjedi na zadnjem sjedištu auta sa mojom ženom, iz bolnice se vraćamo, ljeto je i čujem glas, Marija je ime. I probudim se. U tom trenutku, ono, cijeli van sebe, nikad nisam sanjao, ni Jelenu, ni tatu, ni mamu. Prvi put stvarno nešto doslovno sanjam. Ja sam znao, dobio sam sigurnost da je to od Boga. Ja sam dobio sigurnost, to je od Boga. Ja sam došao, to sam odmah rekao Jeleni, Jelena ono cijela zbunjena, ide na posao, ja odmah na internetu nađem Isusa, kako drži dijete, muško, i napiše Marija ime, i pošaljem Jeleni. I imam dan screenshot sam napravio, točno ima dokaz, jel, 10.6.20. ona je bila na poslu u 8.30, ja sam joj odmah došao doma, jedva čekao doma, nađem sliku s Isusom, kako Isus drži malo dijete, ali 2014. sam isto u viziji vidio da Isus drži malo dijete, samo nisam znao ko je, a onda sam poslije jasno vidio da je sin. 3 mjeseca iza, Jelena na Malu Gospu, na čitanju knjige proroka, čitanje Evanđelja po Mateju, u odlomku proroka Izaije, evo djevica će začeti, rodit će sina, nadjednit će mu ime Emanuel, ona dođe meni cijela ozarena i kaže, ja sam dobila spoznaju, ja sam trudna, ja ću biti trudna. I ona iza toga, nakon 13 godina, zatrudni. I naravno, mi se toliko radovali, mi smo toliko sretni bili, da je to je bilo, mi smo došli pred sliku Gospodinovu i plaćemo, ja i ona, to je bilo nevjerojatno. I mi smo se više radovali poklonu nego tome što smo dobili, više nego rukama u stvari, više smo se rukama radovali nego njemu. Jer stoput mi je rekao i velečasni Dražen, i stoput mi je rekao fra Ljubo, dijete nije tvoje pravo, nego dar. A dar se ne trga Bogu iz ruku, dar se prima. Mnogi trgaju na mnoge načine. Je li ovo, ili neka metoda, ili ovo, ili ne znam kako. Bog želi svima to dati. Svima Bog želi dati dijete. I kaže, i dolazimo mi na pregled i prolazi vrijeme, ja se molim Bogu, samo da je muško, ne zbog muškoga, ne, stvarno mi je bilo sve jedno. Samo da bude to dokaz, da bude to svjedočanstvo, da mi smo došli kod dva proroka na pregled. A doktor ovako, evo ga vođe, čestitam. I Matej, Boži čovjek, Boži dar, i Marija po majci Mariji. Bog nam je pokazao kako je velik, nakon 13 godina bez djeteta. Toliko smo bili slabi, toliko smo potonuli, toliko smo bili nekako jadni, nevoljni, da smo više došli u fazu stvarno, da smo rekli, Bože, a možda ti nama ne želiš, da to je ono kušnja, kad te Bog dovede baš ono do ruba, gdje više stvarno ne možeš se osloniti na ništa, nego na vjeru tvoga brata ili sestre, svećenika, znači ono da se oni mole za tebe. Mi smo baš bili ono, nismo više, skoro smo ispali, ali Gospodin nam je dao, bio je vjeran. I mi se danas njemu zahvaljujemo se zbog toga što je on nama dao dijete, što mi njega imamo. Dijete koje već 2,5 mjeseca govori aleluja. To je čudesno. On se vidi da je izmoljeno dijete. Nego kako Isus, kako naš Otac Nebeski, po Isusu Kristu, koristi zajedništvo nas, braće i sestara, crkve, s Gospom, sa svetima, sve alate kako bi se u Sinu Isusu Kristu proslavio i dao nam sve što od njega tražimo. Jer Isus je rekao, što god tražite u moje ime, ali to ne samo u Isusovo ime kao ime Isus, nego u ime, kad kaže Isus ime, onda kaže, na moj način, da vjeruješ da će ti Otac dat i da to što tražiš proslavlja njega, a ne tebe, onda daje, onda Gospodin daje. Mi smo bili spremni živjeti cijeli život kao dvoje. Ja sam njoj govorio, ona meni, ti si moje dijete, mi smo jedan drugome govorili, tješili jedno drugo, nije nam bila potreba da imamo dijete, jednostavno smo rekli, ne trebamo dijete, mi smo dijete jedan drugome, jer dijete će jednog dana odrasti, otići iz kuće, a mama i tata će ostati sami. I onda je tu potreban Isus opet. Zato mu je slava i čast. Hvala ti, Gospodine Isuse, hvala ti što sve po tebi dolazi.
što je svaki dar zahvaljujući tebi. Da mi ne bi znali ni što tražiti da nam ti nisi ostavio Duha Svetoga. Hvala ti što si nam stavio u srce da najprije tražimo kraljevstvo nebesko, a da ćeš nam ti sve drugo nadodat, i djecu, i posao, i karijeru, i zdravlje, i sve ono što mi tražimo prije tebe. Hvala ti što nam daješ tu spoznaju da si ti život i da najprije trebamo tražiti tebe i da ćemo sve imati. I da ćemo ono što imamo, da ćemo s onim što imamo tebe proslavljati u svu vječnost, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Amen. Nadam se da ste uživali, da vam je bilo lijepo i da je Gospodin doticao vaše srce i da govori u vaše duše. Hvala ti, Stjepo. Hvala Gospodinu, hvala Jeleni, hvala malom Mateju i onoj koja ga drži u naručje. Naručju neka Gospodin izde puninu svoga blagoslova i ta ljubav neka se preljeva večeras i na vas. Da znate koliko ste važni. Znači, njihov brak je bio u rasulu i nije bilo po ljudskom više niti načina, niti ovoga na vidiku da bi to neko mogao izvući, ali ono što je čovjeku nemoguće, Bogu je moguće, jer našem Bogu je sve moguće. Kako kaže ona rečenica, sve je moguće ili sve mogu u Kristu Isusu koji mi daje snagu. Okreni se susjedu pa mu reci, sve mogu. Sve mogu u Kristu Isusu. S našim Isusom je sve moguće. I nema onoga što on ne bi u tvojem životu mogao promijeniti. Ali je važno da mu predamo srce, da se otvorimo i da zaista se vjerom oslonimo na onoga koji je jači od smrti, koji je jači od Satone i koji je uništio svako zlo, sve lance zloga. I on je tu večera za tebe, da tebe oslobođe. Ono što je učinio za njih, gdje je preporodio, obnovio njihove živote. Kako si je rekao, da si došao do rogača, jel tako? Znate što to znači, do rogača? Kao izgubljeni sin je završio, dakle, među svinjama i onda je želio da se nasjeti barem rogača koje su jele svinje, ali mu ih nitko nije dao. No, tako Gospodin za tebe nema rogača, Gospodin za tebe ima najbolju hranu, Gospodin za tebe ima najbolje stvari, Gospodin za tebe ima najbolje. Pa reci to svome susjedu, Gospodin za tebe ima najbolje, ima puninu života, ima puninu ljubavi, sve najbolje za najboljega, jer ti si njegov najbolji, ti si njegov miljenik, njegov, baštenik, kako kažemo, mi smo miljenici Božji, mi smo Božji pomazanici, mi smo Božje blago. Jel? Tako da Bog ima za vas najbolje. U sjenici svojoj nezabranja čuva u šatvaru svom najpridino me uzdiže, čuva me on. Čuje glas moga baja milosti budi mi ti. Ako me Otac i Mati ostale, ti ćeš me primiti. Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je štit i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je Isus će me primiti, Isus.
Isus je živ i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Isus je živ i svjetlost, koga da se bojim, pred kime da strepim. Thank you.
još pokazničku, pokajničku. Smiluj mi se, Bože mili, po milosrđu svom, operi me od svakog grijeha, u smilovanju svome, Bože, svoje grijehe priznajem i ja. Grijeh je svakda preda mnom, tebi samom ja sam zgriješio. Bože, ti ljubiš srce čisto, iskreno, ne odbaci me od lica svoga, operi me od svakog grijeha, čisto srce, Bože, stvori mi, obnovi duh što kasne u meni. Od grijeha, Bože, mene očisti. Moja duša sve k tebi
Душа
Isuse, Bože naš. Isuse, živote naš, spasi naš, utjeho naš, hridino moje. Isuse, koji prebivaš u mome srcu, blagosiljam te. Isuse, ti koji mi daje život, jer si ti život, blagosiljam te, Isuse. Isuse, ti koji si me oprao od mojih grijeha i koji me pereš svoje krvi svetoj, budi blagoslovljen, Gospodine. Isuse moj, hvala ti, Gospodine, hvala ti za svaku tvoju ranu koju nosiš na svome tijelu, za svaku tvoju kaplju krvi, za svaki tvoj znoj, Gospodine, koji si podnio zbog mene. Hvala ti, Isuse, što si nam objavio Oca. Hvala ti što si se objavio, Gospodine. Hvala ti što si došao u moj život, što si me spasio. Hvala ti, Gospodine, što dolaziš u svoj život sve ovih ljudi ovdje, sve braće i sestre. Hvala ti, Isuse. Kad bi znali, kad bi samo znali koliko nas ljubiš, kad bi samo spoznali to tajstvo križa, što znači biti Bog na križu, plakali bi, samo bi plakali su se i zahvaljivali. Ništa drugo ne bi radili, nego samo bi te slavili. Zato te molimo, Isuse, po Duhu Svetom, neka uđe u naše srce spoznaja od tajstva Tvoga križa, da shvatimo koliko nas Ti ljubiš, koliko nas ljubi Otac Nebeski. Gdje više nećemo razmišljati o grijesima, nego o Tebi, Isuse. Gdje više nećemo griješiti da bi Tebi udovoljili, nego kako bi shvatili, Isuse, da nema smisla. Nema smisla ići u tamu, nego biti na svijetu. Ti si svjetlo svijeta, Gospode. Dotakni svako srce večeras ovdje. Ne samo ono srce koje je ovdje, nego sva srca koja smo stavili u molitvu večeras. Stavljamo članove svoje obitelji. Stavljamo cijelu našu zajednicu, cijelu crkvu, sa svim našim klerom, svećenicima, redovnicima, sestrama, s našim biskupima, papom. Blagosiljamo, Gospodine, sve denominacije, sve one koji su povjerovali u Isusa Krista, u Tebe, Gospodine. Blagosiljamo, solemo Tvoj blagoslov nad naše domove, nad naša srca. Gospodine, daj da već sad na zemlji slavimo, kao da se u nebu. Da se u ovom trenutku uznesemo na nebo, kao sveti Ivan, gdje da te doživimo u slavi, da vidimo tko je naš Bog, koliko nas ljubi i koliko si slava, Isuse, da vidimo te u slavi. Da se divimo Tvome božanstvu. Sve stvoreno je tako malo prema Tebi, Isuse, prema Tvome srcu, prema Tvome Ocu, prema Tebi, Bože. Daj da imamo spoznaje Tvoje ljubav u svome srcu. Gospodine, daj da se bacimo u Tvoje naruči. Da skočimo sa vjerom da ćeš nas prije primiti u svoje naručje. Dopusti nam, Isuse, da se uspnemo na najvišu visinu i padnemo u Tvoje ruke. Kako bi dok padamo, Gospodine, imali vremena da vidimo kako smo zapravo ništa bez Tebe. I kako se možemo samo osloniti na Tebe. Kao što si rekao Faustini Svetoj,
Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, mi se uzdajemo samo u tebe. Ti si naše uzdanje. Ti si naš smisao života. Ovaj život će tako brzo proći, Isuse. Sve će nestati. Sve što činimo. Sva ova svjetska gomila i galama će utihnuti, a samo će tvoje riječi ostati. Ostaćeš ti, Gospodine. Daj da u ovom trenutku, kao pred presvetim oltarskim sakramentom, kleknemo u dubini svoga srca pred tobom. Ja želim ući večeras u svoje srce, kao hram Boži, i kleknuti pred tobom. Želim, kao ona Samarijanka koja je došla na bunar zahvatiti vode, želim ja tražiti vodu u svom srcu, na bunar. I želim susreti tebe, koji ćeš mi reći, ako mi ti daš piti, da više nikad neću želiti. I da će izvor koji će poteći iz tvojeg srca teći u život vječni. Isuse, daj mi ljubavi prema tebi, daj mi one istinske ljubavi prema tebi. Gospodine, daj da volim više tebe nego nebo, više tebe nego anđele, više tebe nego vječni život. Jer nema mi vječnog života bez tebe, Isuse. Daj da te ljubim više nego sebe. Kako bi sve što imam, što si mi dao, ovjekovječio. Kako bi ovo prolazno što nestaje, što umire, oživio u tebi. Kako bi ti mene oživio. Kako bi sve oživio i moj brak, i moja ljubav, i moj posao, i moj poziv, i moje riječi, i moji pogledi i zagrljaj, i moje suze, kako bi sve imale smisao u tebi. Kako bi živio vječno. Dušo, zaleci stvorena. Uzdaj se, Gospodine. Samo je Bogu mir. Samo je Bogu mir. Dušo moja. Sve će umoknuti. Jezici i prorokovanja, i ratovi, i bolesti. Sve će nestati. Ostaću samo ja i ti, Isuse. Kad budemo se gledali oči u oči. Sjeti se, Gospodine, da sam samo čovjek. Jer ti od mene ne tražiš da budem savršen, ja ne mogu biti savršen, Isuse, bez tebe. Ti me baš tražiš da priznam da sam slab. I kao Petra zoveš me, pasi ovce moje. Isuse, ja želim ići za tobom. Večeras, želim potpuno predati tvoje srce tebi. Potpuno. Ne samo dio, nego sve. Ne samo jedan dio mene. Ne samo moju spornost, ili moj posao, ili moj odnos sa mojim roditeljima, nego sve. Ili sve, ili ništa, Isuse. Kako si me ti učio? Dajem ti, Isuse, sve. Jer samo kad ti dam sve, sebe cijelog, dobit ću sebe cijelog. Isuse, ja te ljubim. Ti si moj život. Ti si me ljubio prije nego što me moja majka u tebi poznavala. Prije nego što me moja majka željela, ti si poznavao svakog od nas ovdje, Isuse. Ljubimo te. Zahvaljujemo te. Blagoslovi ovu zajednicu. Blagoslovi veličasno, tražena toga jednog slugu, izlij na njega veliki blagoslov, Gospode. Zaštiti ga, postavi svoje anđele, da ga čuvaju. Kako bi tvoje ime donosio u zborovima velikim. Kako bi te slavio, Gospodine, i proslavljao. Kako bi te uzdizao, Gospodine. Blagoslovi svakog pojedinca koji je večeras ovdje. Od najstarijeg do najmlađeg. Jer sve duše su ovdje tvoje, mlade, koje nikad neće umjeti. Jer su rođeni u tebi. Isuse, blagoslovi naše obitelji. Blagoslovi one koji još nisu otvorili svoje srce tebi. Daj nama strpljenje i snage, da te znamo pravilno donijeti. Da ne pričamo samo o tebi, nego da živimo kao ti, kako bi se svi okrenuli i tražili to svjetlo koje mi nosimo. A to svjetlo se zove ti, Gospode.
blagoslova, onoga koji je ovdje najviše potreban, tvoga milosrđa. I onoga koji je najpotrebniji tvoga zdravlja, tjelesnog i duhovnog. Onaj koji pati, koji je bolestan, Gospodine. Ti bolest uništavaš jednim svojim pogledom. Jer ti si Bog. Ti si Gospodin. Tebi dajemo slavu čast. Gospodine, ljubimo te. Ti znaš da te ljubim, kao što je rekao Petar. Možda te ne ljubimo na ispravan način, ali jedin ispravan način je, Gospodine, da te slijedimo, da hodimo za tobom i da te ugledamo kao svetionik koji nam svijetlju. Tam je moj život. Ljubimo te, Gospodine. Čuvaj nas, zaštiti i blagoslovi, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Amen. Ostanimo samo još kratko u tišini, uz stav zahvalnosti, stavi svoju ruku na srce. I zahvali Bogu za ovu večer, za ove trenutke njegove ljubavi i milosti. Samo reci, Oče moj nebeski, ili Isusu, Isuse moj, spasitelju predivni, ili predivni duše sveti, hvala ti što si mi večeras milovao dušu svojim božanskom savršenom ljubavi. Baš mu zahvališ, zahvalimo, Oče, hvala ti što si mi milovao dušu svojim božanskom savršenom, iscijeljujućom ljubavi. Toliko smo gladni Tvoje ljubavi, Gospodine. Toliko smo prazni i nesretni bez Tvoje ljubavi. Baš mi reci, tražili smo utjehu i sreću u razumijevanju drugih, u njihovoj podršci, u riječima ohrabrenja naših bližnjih, u gestama tih ljubavi i podrške, a nismo primili, Gospodine. Bili smo i razočarani. Neki ste primili i loše i teške udarce, neki ste bili povrijeđeni, nekima je srce slomljeno. Večeras daje svoje srce do kraja, Isuse, samo reci hvala ti. Hvala ti što me ljubiš. Hvala ti da je tvoja ljubav bolja od života. I hvala ti da nisi nikada odustao od mene, Gospodine. Oprosti što sam tražio sreću i utjehu u tvome stvorenju i u drugim ljudima prije negoli u tebi. Baš ga zamoli, dođi Isuse, zakralji se nad mojim životom. Dođi Isuse, zakralji se nad mojim životom. Zakralji se. Liječi me toplinom svoje ljubave večeras. Oslobađaj me snagom svoje božanske ljubavi i prisutnosti. Oslobađaj me snagom svoga križa i silom svoje krvi, snagom svoga uskrsnuća. Oslobađaj i liječi mene i moju obitelj. I sve dovedi u red. I sve stavi na svoje mjesto. I proslavi se. I samo mu reci, hvala ti što me oslobađaš i što me liječiš. Hvala ti što me oslobađaš. I hvala ti što me liječiš. Samo je u Bogu mir, dušo moja. Baš mu ponovi to, samo je u Bogu mir, duša moja. Samo je u tebi mir, Isuse moj. Samo u tebi je mir, Tata moj nebeski. Samo ti si moja snaga, ti si moja nada, ti si moja utjeha, ti si moje spasenje. Neću se pokolebati nikada. Hvala ti da si nas večeras privlači u konopcima ljubavi. Hvala ti za našega Stijepu. Hvala ti za ljubav koja se preko njega izlijevala u naše duše. Gospodine, neka se ti valovi tvoje ljubavi, neka se vrate na njega, na njegovu obitelj. Neka se izlije snaga tvoga blagoslova tamo gdje je njemu, njegovom domu najpotrebnija. Neka mu dođe snaga tvoga božanskog oslobođenja i iscjeljenja. Gospodine, ti budi svjetlo njegovih dana i ti budi radost njegova srca. Zakrili i zaštiti njega, njegovu ženu, njegov dom. Njihovo dijete, Gospodine ljubljeno, koje je tvoj dar.
I hvala ti da si ti njihova prva ljubav. I ti si naša prva ljubav. Evo, blagoslovljen budi prostavljen u našim životima. Hvala ti za tvoje dijelo koje si započeo. I gospodine, kako budemo odlazili svojim kućama, neka tvoj duh slobode i radosti, neka tvoje božansko zdravlje, neka u nama snažno radi i proslavlja sveto, slavno i moćno ime Isus, koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Amen.